prije svega još jednom hvala svim kolegicama i kolegama, novinarima, novinarkima, snimateljima, fotoreporterima, glavnim urednicima, svima koji ste se odazvali, svim građanima i građankama, svim zastupnicima i zastupnicama koji su u Saboru digli glas protiv zakona opasnih namjera. HND je i ovaj put pokazao da je središnja institucija obrane novinarske profesije i javnog interesa. Ono što želim još jednom poručiti, naš zahtjev od kojeg nećemo odustati je: gospodine Andreju Plenkoviću, predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, trebali bi biti premijer svih građana i građanki Republike Hrvatske, ne samo vaših odabranih stranački. Ovo je naša zemlja! Mi živimo u ovoj zemlji! Mi plaćamo poreze! 30 godina maltretiranja, otimanja institucija! Vrijeđate zdrav razum svih nas! Nećete nikad biti glavni urednik svih hrvatskih medija. Nećete. I vi ni niko. Ovdje su ljudi, profesionalci, vrhunski novinari i urednici, snimatelji, fotoreporteri koji znaju svoj posao. Neke škole su naučili, išli su na neke terene. Ne trebaju im pripremljena pitanja. Ne trebate ni vi ni niko nam docirati i optuživati nas da vodimo hibridne ratove. Vi ste zadnji koji može bilo kome reći da se nekoga presuđuje prije početka suđenja. Ovo je zakon opasnih namjera. Ovo je zakon opasan za svakog građanina i građanku Republike Hrvatske. Jer svakome ovaj zakon može pokucati na vrata. Pa ćemo onda vidjeti u kakvom ćemo se problemu naći. Javni interes mora biti iznad svega. Neovisno ko je na vlasti, ko je u opoziciji, ko je na čelu HND-a, ko je glavni urednik nekog medija, ili novinar ili novinarka, ili bilo koji građani. Svi moramo biti ravnopravni i jednaki pred zakonom. Radite 11 mjeseci, godinu dana zakon. Jeste li konzultirali novinarsku struku? Jeste se ikad obratili Hrvatskom novinarskom društvu? Ili bilo kome od nas? Niste. Jučer, na kraju jedne pres konferencije, onako usput, kažete nešto što je zapravo važno. Da, ustuknuli ste na jedan način pred HND-om i pred javnim pritiskom i pred svima koji upozoravaju na to. Ali kao što smo već rekli i čuli iz izlaganja naših kolegica i kolega, to je isto svojevrsna zamka na koju nećemo pristati. Ja ovim putem pozivam sve naše kolegice i kolege da nastave radi svoj posao kao i do sada. Ako im se bilo šta dogodi, bilo kakva vrsta maltretiranja, ili kako glavni kandidat za glavnog državnog odvjetnika kaže, ne bi imao ništa protiv prije par mjeseci da se novinari privode ili da grintaju. Mi ne grintamo, gospodine Turudiću, mi radimo svoj posao, za razliku od vas. Radimo u javnom interesu. I nemojte zaboraviti, ako nam opet budete prijetili, imat ćete HND i Zagrebu i Splitu i mnogim drugim gradovima. I ovim putem pozdravljam naše kolegice i kolege u Splitu. Mnogi su pitali zašto danas srijeda radni dan. Zato što Sabor zasjeda. To je jedini razlog. Ali mi zapravo možemo doći kad god to zatreba. Javni interes iznad svega. Gospodine predsjedniče Vlade, budite državnik i povucite zakon opasnih namjera. I onda će građani i građanke na izborima moći zaokružiti koga hoće, kad hoće, pod jednakim svim uvjetima. Da je dostupna informacija jednako svima, bez obzira o kome je riječ. Ovaj zakon ne može opstati i ne smije opstati. Ovo je čin državne agresije na javni interes, na novinarsku profesiju, na zviždače i na sve nas. Prema tome, nećemo nikad odustati, naša borba se nastavlja, istrajat ćemo do kraja. Ovo je tek jučerašnji ustupak zamka, ali ipak ustupak od onog totalno rigidnog zakona, pa jedna dopuna, pa sad druga, bit ćemo ugodno iznenađeni, prvi ćemo vam zapljeskati, ako ga povučete i priznate da ste bili u krivu. Vjerujte mi, ljudski je griješit i nije problem priznat grešku. Hvala vam svima što ste došli na ovaj prosvjed. Molim vas još jedan veliki pljesak za sve vas. I molim još jedan zvižduk za gospodina Plenkovića. Izgovarati raznim urednicima i šefovima. Nemojte mi pišati po leđima i uvjeravati me da pada kiša.
1917. godine. Jedini grijeh zbog kojeg proganjio Sanža svih ovih godina je taj što je ljudima govorio istinu i dokumentirao stravične zločine koje je United States of America počinila u ime svojih građana, a da oni za to do Wikileaksa nisu znali. Zato vi, koji sada u Hrvatskoj odlučujete o uvođenju kaznenog djela, neovlaštenog otkrivanja sadržaja i dokazne radnje, kako bi se nas, novinare, zaustavilo u obavljanju naših svakodnevnih poslova, imajte na umu da država nema što tajiti od svojih građana ako im želi dobro, te da i 107 godina nakon donošenja ovakvih zakona opasnih namjera, novinari mogu, poput Assangea, zbog objavljene istine, doživotno završiti u zatvoru. Izopćavanje nepočutnih novinara kako bi u potpunosti zavladao javnim prostorom. Onaj koji posjeduje narativ, posjeduje i apsolutnu moć, jer laž prikazuje kao istinu, a istinu demonizira kao ugrozu demokracije. Svjedoci smo da vlasnici narativa genocid nazivaju borbom protiv terorizma, ubijanje civila i djece brane pravom na vlastitu državu, a proksi ratove proglašavaju ničim izazvanim sukobima. Zašto mi, kao novinari, ne možemo niti smijemo vjerovati na riječ Andreju Plenkovića dok donosi ovdje? Jučer je pak 11 mjeseci HND upozorava da je ovo zakon opasnih namjera. Dan prije prosvjeda u Split na konferenciji za novinare ministar Malenica kaže kako će u zakonski prijedlog dodati stavak koji se odnosi na pretežni javni interes, o čemu će odlučivati valjda sud. On to radi, to je ustupak kako su jučer na naslovi bili u medijima pred pritiskom, jer to zaista jest to. Onda poručujemo mi svi ovdje okupljeni da mi nećemo ustuknuti pred tim ustupkom. Hvala lijepo, ne padamo na te pore. Viš, čovjek ima ND filter. Možemo, fakat je jadno, ima više kamera nego... Ajmo reći sad i naše moći, ja jesam predsjednica sad trenutno te organizacije. Stvarno imate, imamo i imat ćemo pozit.